bez učenjaka smo, braćo, riba na suhom. Riba na suhom. Nema ti ko više kazati. Da ti neko dođe sa najvećim batilom i ukrasi ti batil sa ukrasima koji onako izdaleka djeluju ukrasi islama, dina. I batil ti proda i ti batil prihvatiš i po batilu radiš. Misliš da svome gospodaru približavaš, a tvoj gospodar svaki dan se sve više na tebe sedi. Zato što nema niko da progovori. To je, danas je došlo vrijeme kada ako praktikuješ sunnet, smiju ti se ljudi. Smiju ti se. U tvojim riječima, u tvome ponašanju, u tvome u jelu, piću, ne znam, u spavanju, u odjevanju, u tvome izgledu fizičkom. Kako je sunnet da praktikuješ? Sunnet postao smiješno. Nešto čime se treba izigravati. A što više pri sebi imaš nekakvi inovacija i bidata i tako dalje, postao si ovaj atraktivniji u društvu. I... A tu stvar, znači, čuvaj sam i stvar slučenjaci. Da dođe ispravno znanje do muslimanske mase.